Vijeće apelacionog suda Brčkog distrikta oslobodilo je danas od optužbi Peru Kovačevića, koga je optužnica teretila za pljačku i ubistvo Smilje Gajić, Mare Jović te Milke i Stoje Bogdanović iz Špionice u oktobru 1994. godine, koje je prema tvrdnji dvojice svjedoka preuzeo od njih radi prebacivanja na područje pod kontrolom Vojske Republike Srpske. Izjave novih svjedoka koji su se pojavili nakon izricanja prvostepene oslobađajuće presude nisu bile dovoljne da sud povjeruje da je Kovačević učinio to zašto se tereti. Kako se danas čulo u sudnici, nakon izricanja presude, tužilaštvo nije uspjelo da dokaže da su Milan Šimić, zvani Robi, i Goran Josipović predali 4 žene optuženom Peri Kovačeviću i njegovom bratu Marijanu. Prema riječima predsjednika sudskog vijeća, sud je došao u situaciju da vjeruje braći Cvjetinu i Maksimu Bogdanoviću, koji su predali svoje supruge i još dvije žene Šimiću, ili da povjerenje pokloni Šimiću i Goranu Josipoviću, koji su kontradiktorno i prilično neuvjerljivo svjedočili kako su ih zajedno predali Peri Kovačeviću, odnosno njemu i njegovom bratu. Obrazlažući ovakvu odluku, predsjednik sudskog vijeća je naveo da je prema uvjerenju suda svjedočenje braće Bogdanović kao oštećenih bilo uvjerljivo, dok su Šimić i Josipović tek 2 sedmice kasnije, nakon što se ženama izgubio svaki trag, pomenuli da su ih predali braći Kovačević. Optuženog i njegovog brata Marijana, navodno u međuvremenu prilikom susreta sa Bogdanovićima, koji su se raspitivali za sudbinu žena, uopšte nisu pominjali. Pored ostale rodbine, u sudnici je danas bila i Janica Simić, sestra nestale Milke Bogdanović, koja je razočarana ishodom ovog procesa. Ne mogu ja sad ni 1000% garantovati ko je počinio. Samo je trebalo se četvercu i Marijana i Peru i Gorana i Milena svi da se nađu pred ovim sudom. I da svi jedni drugima u oči govore, međutim ono se nije uvažilo što je Milan rekao da je predu Peri Kovačević, Peru je se branio ćutanjem. Simićeva kaže da nakon i ove oslobađajuće presude Kovačeviću počinje da sve više gubi povjerenje u pravosuđe. Najviše mi je da se nađu kosti, da odem na grob, da kažem majke, mislila sam da će ovo biti danas pozitivno i da će tu sud donijeti pravu presudu, da će pravednu i pravu presudu. Današnjom presudom nije zadovoljan ni suprug Cvjetin Bogdanović, koji vjeruje da ubice njegove supruge i drugih žena od ruke pravde štiti neki njemu nepoznat centar moći. Ja sam predao te 4 žene tom Robi, zvano Milana. On je odvukao u nepoznatu prebcu i danas dan tražim kosti te svoje žene i ostali žena da nije od deza znaju gdje se kosti. Ja mislim da su oni počinuće u sastavu Peri Kovačevića ubrata. Apelacioni sud Brčkog distrikta obnovio je suđenje nakon što je 2008. ukinuo prvostepenu presudu kojom je Kovačević bio oslobođen optužbi zbog nedostatka dokaza, ali budući da se on nije pojavio na ponovljenom suđenju, za njim je raspisana međunarodna potjernica, a uhapšen je 7. oktobra 2015. godine u Sloveniji. Tužilac Radmilo Ivanović rekao je da će uložiti žalbu na danas izrečenu presudu.